Nadamo da ćemo za riječ zamoliti Pavla Obradovića. Hvala vam svima što ste došli u ovakvom velikom broju. Mi smo sanjali ovaj doček, na kraju ispunjava. Veliko vam hvala, ovo je sve radi vas, radi Hrvatske. Živjeli! Već smo to napravili, ali molim vas još jedan put, molim vas, veliki pljesak za još dva igrača, za Brana Karača i Pavla Markovića.